U Požegi je održan glazbeni festival Slavonije, kojem je INA dala svoju podršku kao sponzor slavonske tradicije i baštine. Požeški festival svojom kvalitetom, svojom tradicijom zauzima vrlo visoko mjesto u hrvatskoj kulturi. A INA kao sponzor i donator sredstava za očuvanje te tradicije i baštine naprosto je neizostavni sudionik ovoga festivala i to već dugi niz godina. Više desetaka tisuća posjetitelja i ove godine imalo prigodu uživati u bogatom programu Požeškog festivala. Kroz 4 festivalske večeri, od tradicije do modernih glazbenih izričaja, do gastronomije i svega onoga što Slavonija može ponuditi svima, dakle, u vrijeme, najljepše vrijeme zapravo godina, to je u zlatnu jesen. Jedno od najposjećenijih događanja glazbenog festivala Slavonije bila je večer tamburaške pjesme, na kojoj su, kako tradicija nalaže, najslušanijim izvođačima s prošlogodišnjeg festivala uručene vrijedne nagrade. A nama je u svakom slučaju cilj da festival postane zaštitni znak grada Požege i Požega, da postane kod ljudi sinonim za dobru slavonsku glazbu. U tom slučaju, evo, svaka potpora za takve projekte na jednoj regionalnoj široj razini, pa u ovom slučaju INA nam je korisna. INA se potrudila kao organizator i sudionik mnogih uglednih i hvalevrijednih projekata, a u području kulture već desetljećima pomaže kulturne ustanove, festivale i manifestacije s ciljem očuvanja kulturne baštine.